mene tiče, tebi na vodu. Metni papir. Ovako. Ali metnimo na lice, lice je najvažnije, jel' tako? Nemam to da lice, tu. Spusti ga dole, Karla. Tako. Znači, gledaj, radimo na ovaj način probu, nećemo, znači samo jednu radimo. Ugasi ga. Staviš ispod ovoga. Ne, dobro, nema veze, je u pravu se, nema veze. Makni ovaj filter i gornji desni stisni. Znači, gledaj, ti ćeš sad samo jednu probu napraviti. Ako bude pretamna, šta ćeš napraviti? Pravi svjetlo. Ako bude presvjetla? Smanjiti. Ako bude presvjetla? Ako je presvjetla, znači zatvoriti vodu. Ako je presvjetla, treba više svjetla. Da, Jel me kužite? Ajmo, baci je tamo da se razvije. Ne, baci je da se razvije. Tako to tak smrdi. I to će ti omogućiti da skužiš kaj si napravila. Sad dok se to kemija, ti si metni novi papir. Cijeli papir metni u masu. To je, ako je presvijetlo, dodajemo više svjetla. Na način da produljimo vrijeme ili otvorimo blendom. To je Maja skužila iz prve. A ti nisi skužila, što sam ti 25 puta rekla, je ovo. Ako je slika presvijetla, dodajemo vrijeme ili otvaramo blendom. Ako je pretamna, skraćujemo vrijeme. Malo si pomogli s ovim filterom. Karlo, pomogli si filterom. Znači on je presvijetan. Ok. Poduplajmo vrijeme. I to je to. Mislim, ovo se treba do kraja raditi, već sad vidiš da je premalo svjetla. Kuži, sad bi ti još skratila vrijeme, kaj bi dobila? 0 bodova. Ne smiješ više piti vrijeme. Šta su ono majmuni pa? Ovo je pravo žensko. Malo su one bile na izložbi pa se prodesele. Apsolutno. Evo, znači ti sad produžila vrijeme da bude slika Karla. To je to. A mogla si i otvoriti blend. Tako. Apsolutno. Ti neki će izgleda kod ima kosu. Izgleda ko Balašević, onako. Ovaj Jimmy, ono je... Ono plava trava zaborava. Nekadašnja grupa. Evo, idemo dalje. Možemo li to doma uzeti sliku? Apsolutno. Vigoro ćeš ti? Ajme pa Vigor, kuš kao vodka.